Dobrodošli kriptoljubci u još jedan video na kripto valute tečaj kanalu, mjesto gdje ćete naučiti svašta o kriptovalutama. Za početak samo da kažem da imate jednu nagradnu igru u kojoj možete osvojiti jedan bitcoin novčić, tako da tko nije neka odigra. Trenutno je oko 10 ljudi samo odigralo, tako da oni imaju velike šanse da dobije neko od njih. Pa da krenemo na stvar. Neki balkanski kripto youtuberi su snimili video zapise gdje su iznijeli neko drugčije mišljenje u presrđu i rekli da i nema baš neku budućnost niti potencijal. Iznijeli su neka drugčija mišljenja i argumente, što je istina, i ja takva mišljenja cijenim. Drugčija mišljenja, naravno. Ja ću vam sada iznijeti neko svoje mišljenje i razmišljanje malo izvan okvira razmišljanja većine ljudi. Pa da krenemo. Presrđ postoji već neke 4 godine. Kao što možete ovdje vidjeti, to je Presrđ. Znači, on postoji već neke 4 godine. Do prije 3 mjeseca je bila jedna sasvim obična kriptovaluta kao većina ostalih. Cijena se nije mijenjala i bila je praktički na dnu, kao što možete vidjeti. Ovdje je izašao neki bio hype i onda je počeo padati, praktički na dnu je bio. Dok se nije Google uključio, znači dok jednog lijepog sunčanog dana Google nije odlučio malo istražiti i vidjeti što je to presrđ. Ovdje je Google počeo, odnosno objavio vijest da će presrđ biti glavna tražilica na novim Android mobitelima u Europskoj uniji, odnosno Europi i Velikoj Britaniji, i počeo je rast presrđa. Znači, presrđ je decentralizirana tražilica koja je u biti glavna odlika privatnost korisnika itd. Nudi također zarađivanje pretokena prilikom pretrage na njihovoj tražilici. Nudi isto novi način oglašavanja koji još nema nitko, odnosno vjerojatno Google prepozna da je to dobar potencijal oglašavanja, gdje ćete moći stejkati svoje pretokene i praktički iznajmiti neku riječ. Na primjer, vi imate apartmane i vi stejkate pretoken i iznajmite samo za sebe riječ apartmani. Nakon što neka osoba ukuca u presrč tražilicu apartmani, vaša stranica vaših apartmana će mu se pojaviti na prvom mjestu gore. I uvijek je, pošto sam ja u internet marketingu, znači 70% ljudi uvijek kliknu na prvu pretragu tražilice, dok 30% se dijeli na drugo i treće mjesto. Tako da, odlična stvar. Mnogi se bune da se jako malo može zaraditi besplatnog pretokena pretraživanjem na pretražilici, ali to su ljudi koji žele brzu zaradu i ne razmišljaju dugoročno i izvan okvira prosječnog ljudskog razmišljanja. Bez uvrede ikome, molim vas. Gledajte to ovako. Trenutno trebate imati oko 1000 pretokena da bi mogli to podignuti na neki svoj novčanik. Trenutna cijena pre je 0.3, kao što vidite 0.32, ali uzet ćemo da je 0.3 dolara. Znači, kad skupite jednog dana 1000 pretokena, to bi vam vrijedilo oko 300 dolara po današnjoj cijeni pretokena. E sad, većina ljudi ne razmišlja ovako. Što ako skupljate pretokene 3-4 godine i skupite recimo 4000 pretokena? To bi po današnjoj cijeni od 0.3 dolara vrijedilo oko 1200 dolara. Ali što ako za 4 godine pre bude, ajmo reći, bit ćemo skromni, 2 dolara, što ja vjerujem da će biti i više od 2 dolara. Znači, na vaših 4000 pre tokena koje ste skupljali besplatno par godina vrijedilo bi 8000 dolara. Eto, to vam je jedan dobar auto za ne. Treba samo imati strpljenja i razmišljati dugoročno. E sad dolazimo do Googla, koji je isto tako jednog lijepog sunčanog dana nastao u garaži jedne kuće i na početku je bio vrlo mali. Znači, nitko nije znao za njega dok nije počeo daljnji razvoj Googla. A pogledajte gdje je sad taj Google došao. Znači, jedna od najvećih kompanija na svijetu i najvrijednijih i najbogatijih. E sad, pitanje koje rijetko tko zna je to zašto je
Google baš odabrao Presearch. Zašto baš njih i zbog čega su oni tako posebni prema ostalim tražilicama, jer ih ima mnogo? Nije Presearch jedina tražilica. To bi ja pitao Google kad bi mogao doći do njih i tima koji je izabrao Presearch. Kao što znamo, Google je dobio kaznu od Europske unije zbog monopola i morao je naći način da izbjegne daljnji monopol. Njihov tim je našao Presearch i odlučio da oni budu ti koji će biti glavna tražilica na novim Android mobitelima u Europskoj uniji i Velikoj Britaniji, znači u Europi i odnosno u Europi i Velikoj Britaniji. Znači, mora postojati neki razlog zašto je Google izabrao baš Presearch. Znači, kupite novi mobitel, više nećete imati Google Chrome kao instaliran, nego ćete imati Presearch preinstaliran kao glavni preglednik za pretraživanje. Ljudi nisu ni svjesni što znači to za kripto svijet i koliko će novih korisnika početi istraživati što su to kriptovalute i Presearch. Presearch je, slušajte dobro, jako moćan alat marketinga za kriptovalute i za cijeli taj svijet. Ajmo se sad prebaciti u razmišljanje čovjeka koji ne zna niti je ikad čuo što je to kripto, što su to kriptovalute, kriptovalute zarada itd. Stavit ću se u ulogu tog čovjeka i ja ću biti taj čovjek. Znači, ja nemam pojma što je to kripto, kriptovalute. Kupim novi Android mobitel kao što ljudi kupuju svake godine, svake dvije godine. I gled čuda, dobijem tamo neku tražilicu Presearch. Rekao bi sam sebi što je to. Gdje mi je Google Chrome, jer sam navikao na Google Chrome. Otvorim Presearch i vidim da je to tamo neka tražilica slična kao Google. Malo odem u info Presearcha, vidim da se prilikom pretrage može zarađivati besplatno neki pre. Što je to pre? Što je to token? Nemam pojma. Ali za mene je to savršeno. U mozgu mene, odnosno tog čovjeka, čim vidi riječ besplatno i zarada, aktivira se poseban način rada mozga i počinje istraživanje, jer jako puno ljudi traži neke načine zarade na internetu i da steknu neku financijsku slobodu. I ja tako krećem sa istraživanjem što je to pre, što su to kriptovalute, i tako novi ljudi počinju ulaziti u pre, odnosno Presearch, a i cjelokupni kripto svijet i kriptovalute. Naravno, neće svi ući u to, neki će čim kupe novi mobitel zbrisati Presearch i staviti Google Chrome, jer su navikli na njega, ali dobra većina će razmišljati upravo ovako kako sam napisao. Moje mišljenje je da bi Google, kad bi mogao, kupio Presearch kad ne bi imao kaznu zbog monopola. Vjerojatno će neki ljudi iz Googla, odnosno Google tima, preći u Presearch tim za daljnji razvoj te tražilice. Moje mišljenje je da je to priprema za nadolazeću Web 3.0 tehnologiju koja će praktički promijeniti zauvijek ovaj svijet koji znamo. Neke stvari će naravno promijeniti na bolje, neki će ljudi zloupotrijebiti takvu tehnologiju i tako dalje. Znači, Presearch je Googleova priprema njihove tražilice za nadolazeću 3.0 tehnologiju. Eto, ukratko, to je moje mišljenje. Vrijeme će pokazati tko je bio u pravu i je li preveliki potencijal ili totalni promašaj. Naravno, youtuberi koji pričaju da je promašaj, ako pre uspije za par godina, ne znači da ti youtuberi nemaju pojma o kriptovalutama ili nešto tako, to je samo njihovo mišljenje. Jednostavno gledaju na pre na drugi način i to je sasvim u redu. Treba cijeniti tuđa mišljenja. Naravno, i ako pre propadne i ne bude nešto veliko i neki potencijal, ne znači da youtuberi koji su hvalili pre i vidjeli u njemu neki potencijal nemaju pojma. I jedni i drugi nismo babe, neke vračare koje gledamo u kristalnu kuglu i vidimo neku budućnost. Kažem, vrijeme će pokazati svoje. Ovo je samo moje mišljenje i naravno nije nikakav financijski savjet. Dobro proučite projekt i obavezno pogledajte video zapise i suprotnog mišljenja gdje youtuberi pričaju da pre token i presržni nemaju neki potencijal. I onda sami kreirajte svoje mišljenje i odlučite je li pre, odnosno Presearch potencijal ili propast. Eto, ako vam se sviđa ovaj video, kliknite like, pretplatite se na kanal i uključite zvonce da dobijete obavijest kad izbacim novi video. To bi bilo to.
Nadam se da ste uživali u videu i da ste dobili, ajmo reći, neko novo razmišljanje o pre-srđu. Vaš kriptovalute tečaj. Pozdrav!